dok gospodin Reiner gleda prema bočnim vratima, dok premijer ulazi i daje njemu riječ. Mislim da je sve danas bilo vidljivo, vidjelo se i na ekranima u Saboru da sam sukladno poslovniku Hrvatskog sabora zatražio stanku na koju imam pravo, nažalost, predsjedavajući Željko Reiner mi je oduzeo to pravo i to je demokracija u vladavini HDZ-a. Tako se ponašaju već zadnjih nekoliko godina, a ovo danas je vrhunac, da se saborskom zastupniku onemogući govoriti u ime kluba dvije minute i zatražiti stanku, nego se prekraja, znači na očigled cijele javnosti, svih medija i govori da je premijer prvi zatražio riječ i dobio prvi riječ. Znači sramota, ovo je poraz demokracije u Hrvatskoj. Ne znam jesu li to te europske vrijednosti na koje se često poziva Andrej Plenković, sigurno u toj zapadnoj Europi ne događa. Znači, do te razine da se, znači, i riječ oduzima u Saboru, pitam se što je sljedeće. Hoćemo po kratkom sudu biti svi neistomišljenici osuđeni i završiti u pritvoru ili kako dalje. Stvarno sam, evo, šokiran, ali ovo samo pokazuje koliko je hrvatska demokracija nisko pala u doba vladavine Andreja Plenkovića.